Dolazim iz Vezinskog grada Travnika. Ovo mi je velika čast za današnji dan. Za nas muslimane je veliko što je dobio ovakvu ljepotcu džamiju koja nije postojala od 45. posle onog drugog svjetskog rata. Međutim, tu je jedna džamija, jedno par kilometara, to je Kaspovići, tu su imali, a mi ovdje komšije, tako vidite sam skup ljudi odakle su širom Bosne i Hercegovine. Međutim, ovdje nešto čudnovatno i miriše ove avlije, kako bi kazao, kad vidim sada ovu mladost i ovo sve, ove naše ljude koji su došli iz dalje krajeva Bosne i Hercegovine, iz dijaspore. Međutim, mi ovo trebamo da čuvamo kao zjenicu oka svoga. Kako vam se sviđa od onom Travniku? Pa fino, ne može biti bolji. Jesu vas dočekali u Travniku? Jesu, evo ručale, sok, popile, kako sve. Kako su dojmovi, nova džamija, prva sve, džamija? Ma sve, mašala, prelijepo. Zadovoljni ste? Jeste. Kako je god vas stanje u Busovaću? Odakle dolazite iz Busovaća? Iz kojeg mjesta? Kadića strana. Tamo imate džamiju? Imamo. Možete li zamisliti kako je bilo ovim ljudima toliko godina bez džamije? Pa možemo, možemo, je, sad im je baš i džamija i sve. Ja sam odavde iz Novog Travnika, ovdje iz lokalnog sela, po pitanju današnjeg dana, ne može se ovo opisati. Znači, ljudi su došli sa svih strana u mnogobroj, po pitanju svega, organizacija na nivou. Ja sam prezadovoljan, iznenađen sam. Baš sam iznenađen. Ovo se jednom dešava ugodni, nije ugodni, čitavom životu. I neopisiv osjećaj. Koji su vaši dojmovi ovdje na otvorenju ovom današnjeg džamije? Ljepota, sve fino. Lijepo, ne mora ljepše biti, dočekali fino. Sve najljepše. Pa odavno nismo vidjeli ovako lijep skup. Što ti mogu reći da je lijep skup, da je fino sve bilo, da je... Prelijepo, mašala. Šta da vam kažem, 20 godina čekamo otvaranje, dočekali smo. Znači, kakav je osjećaj kad se napokon otvorila nakon toliko vremena? Prelijepo, prelijepo. Tek možda nakon 2-3 dana da se steknu, tek dojmovi da se slegne sve. Lijepa džamija, lijepo sve. Kako je organizacija bila? Pa lijepo, dobro, lijep doček. Ja sam Asima, dolazim iz Šarića gore. Šarić Kozenci? Jeste. Dobro. Da mi reci, kako se danas čini, evo, posle otvora ovog džamije ovdje u Novom Travniku, kako su utisci, kako su dojmovi? Pa, meni je ovo prvo otvorenje, da sam došla na neko prvo otvorenje džamije. Mislim, stvarno mi je lijepo i džamija mi se sviđa i kako su to dočekali i stvarno su gostoprimljivi ljudi. Kozenci, dobro. Da. S kojim mjesto? Jastrebac gore, kod Nemili, da. Čuli ste da oni nisu imali ovdje dugo godina džamiju, vi Jastrebci imate džamiju, koliko ja znam. Da, imamo, hvala. Kakav je to osjećaj kad imaš džamiju, pa kad se napravi, evo sad, pošto je ovdje u Novom Travniku? Pa to je stvarno opisivo, znači nemamo riječi, ovo je za svaku pohvalu. Jeste zadovoljni sa dočkom ovdje u Novom Travniku? Svaka im čast, da je Allah nagradi.